Pa teško je sad teško je pričati sad, vjerujem te nešto konkretno reći kad ovaj problem već tinja, već ne znam, nisam, već recimo ovu školsku godinu čitao. Od priče da će se škola ugasiti, da će promijeniti neku svoju namjenu. Škola je postala 90 godina ove godine postojanja. Najstarija škola koja radi u kontinuitetu. Mislim, zatvoriti takav objekat. I onda ljudi su nervozni. Na sve to došla je sad ova famozna, taj školski odbor koji je radio na svoju ruku. Nastavnici su izglasali nepovjerenje svojim kolegama. Vijeće roditelja je izglasalo nepovjerenje svojim kolegama. Mi imamo famozna tri člana u vijeću, u školskom odboru ispred vijeća roditelja koji su otuđili totalno od vijeća roditelja. Otuđili su od roditelja uopće. Radi nešto po nekom nalogu, jednostavno ne znamo, mi vjerujete ništa konkretno. Nažalost, tako je takva situacija da je sve upakovano, niko ništa ne zna, ali je činjenica da je planski odrađeno u kontinuitetu jedno 6 mjeseci, vjerujete.